Evo, iskoristit ću priliku, pitanje za predsjednika željezničara i za načelnika općine Novo Sarajevo. Načelniče, recite mi, imate li u planu neku pomoć za nadogradnju južne tribine i kada je to očekivati? Znate i sami s kakvim se problema klubovi susreću i šta se sve dešava, a to isto pitanje se odnosi i na predsjednika željezničara. Da li se o tom razgovarali i kada je to očekivati? Znači, mi sigurno neće ništa odgovoriti dok želi ne uzme odgovarajuće korake u tom pravcu. Želi ima namjer da krene sa tim aktivnostima u skorom periodu i kada se stvore uslove, kada se uradi adekvatna dokumentacija, sigurno da će općina Novo Sarajevo biti jedna od adresa gdje ćemo se prvo obratiti za pomoć u realizaciji takvog projekta. Ja sam na dobro da smo mi prošle godine imali planiran dio sredstava po zahtjev tadašnje uprave, upravo vezano za južnu tribinu. Nažalost, nije došlo do te realizacije, pa smo onda ta sredstva transformisali u također pomoženje, ali za druge namjene. Znači, već smo pokazali našu namjeru da, da sigurno učestvujemo u realizaciji, jer smatramo da rekonstrukcija stadiona bez rekonstrukcije južne tribine nije završen projekat i sve dok se u potpunosti ne uredi svi segmenti stadiona onako kako traže FIFA i UEFA, Novo Sarajevo, znači Novo Sarajevo će sigurno biti sastavni dio te priče.